Najnovije vijesti iz svijeta kriptovaluta danas malo kasne, imao sam puno posla, danas morao sam se baviti i sa Instagramom i sa prevarantima tamo i da malo posložim nalog i tako dalje. Međutim sad je to sve top čim probijemo prvih tisuću followera na Instagramu, kripto teme, ide nagradna igra, ide giveaway za, za vas tamo, da, davat ćemo naravno dolare, što ćemo davati drugo nego dolare, tako da zapratite Instagram kripto teme. Izgubio sam dosta vremena oko svega danas, međutim isplatilo se i naravno radim jednu veliku kripto istragu, uskoro će biti objavljeno ovdje na kanalu Sučelju su za članove, tako da ako mislite da vam se isplati biti član, da pratite kripto istrage, da pratite i novosti i vijesti i da imate otključan cijeli kanal, učlanite se u kanal, zaista simbolično i imate pristup svemu. Mi ćemo se sad baciti na prvu temu, danas prva tema je doslovno po meni onako velika za Hederu. znači Hedera je išla u partnerstvo sa kompanijom Dell. Sad ne znam koliko vas zna za kompaniju Dell. Znači oni su veliki tehnološki gigant i ovo je brutalna vijest za njih. Naravno da je Hedera isti trend, znači HBR, isti trend danas reagirala. 6% lagani skok cijena gore, išla je malo i više u jednom trenutku. Međutim, odmah, odmah, je tržište pozitivno reagiralo na ovu vijest. Oni su rekli da će vidjeti u svojoj objavi, pogotovo direktori iz i ljudi koji stoje iza kompanije Dell kad su ih pitali da li ovo znači ono apsolutna suradnja i tako dalje, on je rekao pustite nas sad za početak da smo se povezali, da smo krenuli kopati i da idemo u tom pravcu pa ćemo vidjeti do čega će nas to dovesti do kraja, što je palo mi je, do čega će nas to dovesti do kraja godine, znači, što bi se moglo događa do kraja godine onda sa delom i sa Hederom. To bi svakako trebalo ispratiti, znači Hedera ide definitivno na watch listu i pratimo pratimo svaki korak, pratimo svaki potez. A pazite, ovo mi je još jedna jako zanimljiva objava, ovo sam danas vidio i ovo isto želim podijeliti sa vama, mislim da je dobro da ovo vidite. Pogledajte vi, ovo je znači Bitcoin konferencija velika u najavi. Pogledajte vi koji su njihovi sponzori, je, ta, ta, je tako? Vjerojatno nikad niste čuli za sve ove. Međutim, pogledajte vi ovaj ovdje. Da li vam je poznat ovaj logo? Kompanija Shell. Shell, ljudi moji. Da li vi znate kolika je kompanija Shell? Benzin, nafta, gorivo. Cijeli svijet su osvojili, znači. Ova kompanija je sponsor jedne od najvećih Bitcoin konferencija. Kakvo partnerstvo? Ovo je... Velika, velika stvar. Idemo dalje, ja sam danas već objavio na Instagramu tu informaciju. Ako pratite Instagram nalog kripto teme onda ste to već i vidjeli. Međutim, nakon što je Binance uh, dao 5 miliona dolara za Tursku svim svojim korisnicima, su znači uplatili u Turskoj po 100 eura, 100 dolara, preko 5 milijona donacija, evo, pridružila se i mjenjašnica OKX, hvala jedan potez njihove strane, pa se odmah tu pridružio i KuCoin, onda je došao Avalanche, Avax, oni su dali čak 1 milijon dolara za, za Tursku. Strašna tragedija se dogodila, tako da respekt za svih, Vjer, vjerujem da će se pridružiti i mnoge druge kripto mjenjašnice. Mi sada idemo malo žir do Amerike, pazite o ovu anketu, strašna. 49% ljudi u Americi, od ovih koji su anketirani, redovno kupuje loto listiće. 49% njih, a samo 0,5% njih redovno ulaže u Bitcoin. Znači jedan, nazovimo ga slobodno, dollar cost average tehnika, možemo li nazvati dollar cost average kupovinu listića ako igrate loto svaki tjedan? Možemo. E onda pazite ovo, ja sam skicirao neke brojke ovdje na području Balkana da imate percepciju koliko mi nismo svjesni, koliko smo jaki. Pazite, mi nismo svjesni i ove brojke će vam to pokazati. Uzeo sam za, za računicu ne moj kanal, nego 60.000 followera, najveći kanal na Balkanu ovdje što ima, Balkan Tech Crypto. 60.000 followera i idemo zamisliti da na Balkanu, XU ovo tu cijelo područje, postoji samo 60.000 ljudi koji su 100% u kriptu. I niko preko, samo 60.000. Sad pazite dolar cost average tehniku sa 20 dolara tjedno, 20 dolara tjedno da svaki od njih stavi u Bitcoin. To je svaki tjedan 1 milijon 200 tisuća dolara u Bitcoin. Vidite koliko smo jaki. Svaki od nas 20 dolara tjedno. Puta 52 tjedna, mi ovdje iz ove kripto zajednice sa dolar cost average tehnikom od 20 dolara tjedno mi možemo uložiti godišnje u Bitcoin 62 miliona i 400 tisuća dolara. Sad je Bitcoin 20 i nešto tisuća, o, ove godine e, neka ide i, i do, do, do 30, 40 i nešto, neka je prosjek, prosječna cijena neka je 30 tisuća, samo to vam je, ljudi moji, mi ovdje, mala jedna zajednica ovdje na Balkanu, imamo snagu uz dolar kost average tehniku od 20 eura 20 dolara tjedno, da kupimo 2080 Bitcoina u godinu dana. Jel, vi svačate koliko mi možemo biti jaki kad se udružimo? 420 milijuna ljudi u ovom trenutku je u kriptovalutama u svijetu. I već sam pričao o tome dok svi love neke svoje baby dođove, Shiba Inu, Dogecoinove da ih naprave milijunašima, mnogi zaborave ispoštovati taj Bitcoin, ulažu u sve živo i zaborave staviti tih 10, 20, 30, 50 dolara u tu lokomotivu da je tjeramo i guramo naprijed. Tako da nije financijski savjet, nije kripto savjet, vi razmislite, za sebe, vi razmislite za sebe da li vi možda želite svaki tjedan nešto sitno ili ćete kupovati loto listić svaki tjedan i nadat se najboljem. A pazite ovaj podatak. Znate što je bilo prije 12 godina na današnji dan? Čarobno, Bitcoin je prvi put u povijesti probio jedan dolar. Zamislite, ima onaj video na youtube gdje onaj lik prenosi uživo na nekom streamu uh, uh, uživo kao kad će taj trenutak i svi slave Bitcoin je probio jedan dolar. Kakav trenutak i kakvi vizionari. Idemo dalje, Tim Draper na sastanku sa predsjednikom Šrilanke razgovarali su o prihvaćanju Bitcoina u toj zemlji da Bitcoin bude legal tender. Tako da isto jako zanimljiva stvar. A pazite ovo ovo morate vidjeti i tek onda ćete shvatiti koliko je priča ozbiljna. Može? Korisnik na Redditu je prijavio da mu je iz Metamask novčanika ukradeno 40.000 dolara. Znači, skemalo ga, hakiralo ga, ko zna što, provaljeno mu u, u njegov Metamask volet, ostao je bez svega. I on kaže, ok, svjestan sam, kreten sam, debil sam, moja krivica, nisam imao leđer, nisam imao neki novčanik eksterni, držao sam to tu gdje sam držao i eto dogodilo se, kaže, i optužujte me koliko god hoćete, kriv sam. Međutim, kaže on, ja sam nešto drugo primijetio, pratio sam kasnije gdje je to završilo, pratio sam transakcije i tako dalje i kaže, šokantan podatak. Na adresi, kaže, gdje su poslane moje kriptovalute, mojih 40 tisuća dolara, kaže, nalazi se već 20 miliona dolara u kriptovalutama. Kaže, ovo nisu neki školarci, ovo nisu studenti, ovo nije neka ekipa klošarska. Ovo je ozbiljna kriminalna organizacija koja milione dolara uzima, kaže. Budite oprezni. A vi doneste odluka za sebe gdje ćete vi držati svoje kriptovalute. Ali onda je još jedan zanimljiv podatak. Kaže da je otkrio da mu je provaljeno 90 dana ranije na njegov Metamask. I on je imao konstantno stanja 20.000 25 pa 30 pa 32. 33. Nisu, nisu ga htjeli pokrasti. Imali su ulaz u njegov volet i 90 dana nisu poduzeli korak, pratili su ga i tek onda su mu pomeli svih 40.000. tisuća. Tako da da li ste vi sigurni da i vi u ovom trenutku ste jedini koji imate ključeve vašeg voleta pazite se, svakako se pazite, sigurnost mora biti na prvom mjestu. Mi idemo dalje, Džemin je bio u panici dugo vremena, evo malo tračak nade, tračak nekih dobrih vijesti, čini se da će uspjeti oporaviti nekih stotinjak miliona dolara za sada, ne znam da li će im to biti dovoljno da spasa sve što su korisnici ostali bez sredstava, ali eto i svaka mala se broji, a svaka velika zajednica, kao što je Shiba Inu zajednica, nekad sebi da za pravo da vrši pritisak na nekoga, tako da Shiba Inu zajednica sada vrši veliki pritisak na Binance i na CZ da ulistaju BON. B-O-N-E. Međutim, ako smo išta naučili svih ovih godina, to je da će ipak Binance biti taj koji će odlučiti kad će nešto ulistati, a ne da njima neko kaže što oni moraju. Kako ono kažu? Ne moram ja ništa do smo, dosta toga smo se mi uh, namorali. By the way, znam da vas živcira, ali ako imate volje, ako se došli do ovog dijela videa imam ja još vijesti. Međutim, od srca molba. Stavite jedan like, jedan jedini like ispod ovog videa puno će pomoći u razvoju ovoga kanala. I by the way kad kad pratite objave na Instagramu onda. Uh, koju god objavu da gledate, scrollate desno, desno vas čeka novih vijesti, novih objava. Tako će biti koncept tamo. Znači, nakon svake vijesti ide sljedeća. E, idemo dalje. Trading platforma za Forex, Tierra 500. Vjerojatno nikad niste čuli, nebitno. E, ali velika vijest za sve njihove korisnike. Oni su objavili informaciju da će od sada omogućiti plaćanje, odnosno stavljanje sredstava na platformu u kriptovalutama. Tako da, super vijest za kriptovalute. Još jedna jako dobra stvar za Bitcoin. Ima jako puno platformi na svijetu, ja sam sve ovo šara, pa nemam di, nemam di, objasniti, o, ali ovo je jako dobra stvar, o, ovo vam trebam objasniti zašto, zašto je ovo dobro. E, znači, u ovom trenutku, bacam ovo ko da, mi je, koda nije moje, e, uglavnom, u ovom trenutku na svijetu ima, recimo, sto, sto, stavit ćemo sto, sto MLM platforme, razno raznih. Sad one nisu ni bitne. To su multilever platforme koje okupljaju milijone, milijone ljudi. Međutim, trend koji je dobar za Bitcoin, koji se primjećuje, znači nebitno što oni prodaju. Da li su to paste za zube, da li su to automobili, da li su to nekretnine, da li su to osiguranja, da li je to edukacija. Nebitno sada što te multilevel kompanije prodaju. Trend koji se javio 2022. godine je jako dobar trend koji sam primijetio, a to je da je svima njima zajedničko da su počeli isplate ljudima koji grade sve te mreže raditi u BTC, u Bitcoinu. I ovo je dobra stvar ljudi za Bitcoin. Ovo je dobra stvar za Bitcoin jer mi imamo jedna od najvećih industrija na svijetu kao što je multilevel, je počela prepoznavati Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Znači nije više ono isplatit ću ti u prašku za robu u, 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 ovome u popustu na automobil ili tako dalje ili u dolaru, nego isplatit ću ti u Bitcoinu. I mnogo, mnogo korisnika će i oni dovesti u Bitcoin, mnogi će postati holderi Bitcoina baš zato jer su dobili te svoje prve isplate druge, treće, pete u Bitcoinu. Tako da je ovo super. A mi idemo do Australije, po meni jako dobra vijest za Australiju, jako dobra vijest za Binance. Binance će biti prva mjenjačnica koja je ispunila apsolutno sve uvjete koje Australija stavlja pred njih kad, kad je regulacija u pitanju. Binance je zadovoljio apsolutno sve te uvjete i eto, prvi su u ovom trenutku Australiji i oceani. A mi idemo dalje, pogledajte vi ovo. Danas je neko iskeširao za ovaj NFT... Uh, ni manje, ni više nego 1 milijon i 300 tisuća dolara. 1 milijon 300 tisuća dolara za ovoga majmuna sa šarenim zubima. Respekt, care, kogoda jesi, bili vidali dali milijon 300 tisuća za jedan ovakav.